Možda mogu nam reći evo što su idući koraci kada govorimo i o izbornim listama, i o programu, ali i zajedničkim stavima. Dakle, sljedeći koraci su razgovor oko toga u kojim izbornim jedinicama ćemo nastupiti zajedno, u kojima ćemo nastupiti odvojeno. To je razgovor koji će se odvijati u sljedećim danima. Jasno vam je svima da nemamo previše vremena i da se ovo sve mora napraviti relativno brzo. Govorimo o 10-15 dana. Tu su naravno i razgovori sa našim kolegama iz Možemo, zato što i s njima razgovaramo o točkastoj koaliciji. Što se tiče programa, SDP je draft programa završio. Mi ćemo prvo jedan prijedlog utvrditi na našem glavnom odboru, to će biti 16. ovoga mjeseca. Nakon toga ćemo to ponuditi svim našim partnerima i ustvrditi što će biti izborni program koalicije i onda nakon toga taj program svi zajedno prezentiramo. Ali ono što su polazne točke SDP-a, to će biti utvrđeno na glavnom odboru 16. ovog mjeseca. Evo, to su ukratko ono što bi mogli nazvati prvim koracima. Očekujete dogovor s Možemo 4? Mi ćemo razgovarati. Znate koja je ponuda stavljena na stol. Ono što mi možemo reći je da nam je cilj ovdje apsolutno, i uopće ne bježimo od toga, apsolutno nam je cilj napraviti što je moguće bolji rezultat. I svi dogovori ići će u tom smjeru. Ljudi koje imamo i mi iz SDP-a i naši partneri su u ovom trenutku ono najbolje što hrvatska politika ima i ono što može osigurati napredak Hrvatske i ono što može osigurati da Hrvatska bude bolja. I upravo zato sam jučer rekao da je ovo koalicija za bolju Hrvatsku, a naziv koalicije ćemo usuglasiti sa svim našim partnerima u danima koji su pred nama. Želite li samo malo reteriranje s imenom, obzirom da znamo da je program bivši predsjednik Kolinde Grabar-Kitarović gdje ste bio nazvan upravo za bolju Hrvatsku? Evo, nisam to doista znao, ali jučer kad ste me pitali, odgovorio sam vam. Ovo je koalicija za bolju Hrvatsku, jer Hrvatska u ovom trenutku nije na dobrom mjestu. Evo samo jedan primjer. Plenković je jučer opet najavio da će ići sa jednokratnom pomoći umirovljenicima. Da, svaka kuna, odnosno sada svaki euro kojeg će umirovljenici dobiti, doista će im dobro doći. Ali nije li već sada vrijeme da umjesto jednokratnih pomoći, koje vrtimo sada već 3 godine, napravimo nešto što će biti trajno? Tako da umirovljenici znaju svaki mjesec koliko će dobijati. Ako je to i 13. mirovina, ajmo staviti tu 13. mirovinu u zakon, pa da jasno znaju, što su recimo Švicarci usvojili na referendumu prije nekoliko dana. I zato nam je potrebna bolja Hrvatska. A sam naziv, to ćemo dogovoriti sa svima koji sudjeluju s nama u danima koji nam predstoje. U krajnjoj liniji to se utvrđuje kada se koalicijski sporazum potpisuje. Samo malo. Problemi sa slaganjima lista uvijek postoje, ali potpuno je jasno što nam je cilj. S obzirom da je cilj bolja Hrvatska, smjena HDZ-a i odlazak na put koji će ovu zemlju učiniti takvom da svi koji su sada u njoj tu žele ostati, a da se jedan dio ljudi u Hrvatsku vrati, jer će prodisati punim plućima, vjerujem da, kao što sam i rekao prije nekoliko dana kada sam pozvao sve da s nama dođu razgovarati, da ćemo svi biti u stanju staviti svoj ego i svoje interese, bilo osobne, bilo stranačke, sa strane, i dogovoriti ono što može funkcionirati i ono što je u krajnjoj liniji najbolje za građane Hrvatske. Kaže premijer po vas često koalicija? Nek kaže što god hoće. Činjenice, i gledao sam ga jučer, boji se. Bez obzira što su mu dali 21 minutu prijateljskog razgovora, što recimo drugi nemaju prilike na nacionalnoj televiziji, on je pokazao ogroman strah. Zašto bi se boji? To je vidljivo iz svake njegove riječi, i svakog njegovog pogleda, u krajnjoj liniji i svakog njegovog poteza. Nije na meni da to kažem, to je da njih pitate i da vam oni odgovore. Ali, evo, kad me pitate što mislim, da, naravno da ih je strah. Zato i žele usvojiti ovaj zakon o kojem sada gore razgovaramo, da svima vama začepe usta. Da je ovaj zakon bio na snazi od nove godine, za radost ili potu, policija bi upala u jutarnji list. Da je ovaj zakon bio na snazi od nove godine, za geodeziju, policija bi upala u Telegram. Bez obzira što su stavili ovu ogradu,
koja se tiče kao da se novinare ne može progoniti. Da, ali im se može jahat za vratom i tražiti da otkriju od koga su tu informaciju dobili prije nego što će netko, da li u državnom odvjetništvu ili na sudu, za 3, 4 ili 5 godina utvrditi da se radilo o javnom interesu i da se kazneni progon treba obustaviti. Svi redom kažete praktički da vam je glavni cilj micanje HDZ-a s vlasti. Je li već sad na neki način prevladan onaj raskorak među pojedinim akterima, primjerice Orešković Puljak ili Radnička fronta, Fokus, znamo da je Fokus govorio da su im neprihvatljive? Vidjeli ste da smo jučer svi stali zajedno. Vidjeli ste i kada su pitali i kolegicu Orešković i kolegu Puljka što su oni na to odgovorili. Ono što je jasno, da je Hrvatskoj potrebna velika promjena. Ta promjena je definitivno u jednom dijelu micanja HDZ-a s vlasti. Ali to nije dovoljno. To nije dovoljno. Ona mora biti konkretna i u mnogim drugim stvarima. I nisam bez razloga apostrofirao ovu priču sa umirovljenicima. To je način na koji se Hrvatskom upravlja zadnjih 8 godina. Stvari se rješavaju stihijski, stvari se rješavaju ad hoc, umjesto da se problemi riješe na način koji će ljudima osigurati normalan život. Opet ću ponoviti, mirovine. Umjesto jednokratnog dodatka koji ovisi o izborima, o izbornoj godini, potrebno je riješiti promjenom formule usklađenja i uvođenjem trajnog dodatka, koji neće ovisiti o tome da li je na čelu Vlade Republike Hrvatske Peđa, Andrej ili neko treći. To su stvari koje se u Hrvatskoj moraju promijeniti kako bi naša zemlja doista postala bolja. I zato ovo je za bolju Hrvatsku. Evo ponovit ću. Dakle, SDP-ov program je gotov. 16.3. glavni odbor će utvrditi draft tog programa o kojem ćemo nakon toga razgovarati sa svim našim koalicijskim partnerima. Mi smo najveća stranka te koalicije i naravno je da ćemo mi tu dati, da tako kažem, svojevrsnu nit vodilju. Ali razgovarat ćemo sa svima i od svih ćemo uzeti one ideje koje su najbolje da Hrvatska postane bolja i da se može razvijati. Ono što je nama osnov, ono što je nama najvažnije je prije svega borba protiv korupcije, jer bez toga Hrvatska ne može dalje. Ono što je nama izuzetno važno je borba za standard građana, rješavanje toga da umirovljenici imaju normalne mirovine od kojih mogu dostojanstveno živjeti, osigurati da radnici imaju normalne plaće od kojih mogu dostojanstveno živjeti, jer 1/4 radnika u Hrvatskoj danas prima manje od 800 eura. Manje od 800 eura mjesečno im je plaća. To je neprihvatljivo. Vlada to uopće nije sustavno rješavala. Dapače, rješenja koje je Vlada ponudila i usvojila, onih 9 zakona doveli su do toga da je bruto plaća na početku ove godine pala. Bruto plaća je pala, to je rezultat rada ove Vlade. Dakle, to je ono na što ćemo se koncentrirati. Znamo da pojedini naši partneri žele, a to želi i SDP, racionalizaciju sustava lokalne samouprave u Hrvatskoj. Pa mi smo prije 3 godine rekli da želimo smanjiti broj županija, ne za trećinu, nego na trećinu od onog koji je sada. I to su stvari o kojima ćemo razgovarati i to... Ja nisam do sada bio na čelu Vlade da bih to mogao provesti na takav način i u svo dužno poštovanje. Ono što je bilo prije 9 godina napravilo se u okvirima mogućeg. Sada idemo raditi dalje. Napravili smo puno stvari, sad ćemo napraviti još više. Izvolite. Kandidat za premijera vaše koalicije? Gledate ga. Pa vi to ste se dogovorili? To nije sporno ni u jednom trenutku. Što kaže ostalo? Pa ne bi stali iza nas da ne podržavaju i SDP i SDP-ovog kandidata za premijera u ovom okviru. A socijaldemokrati, jesu oni sami sebe izopćili ili vi svi skupa niste htjeli i zašto? Pa nisam naišao ni na koga ko je previše oduševljen njima, ali oni su svojim ponašanjem doprinijeli tome i što se nas tiče, ta je priča završena. Postoje li neka šansa da nas pridruže? Evo, upravo sam vam rekao da je ta priča završena. Ali nije oduševljen splitski ogranak SDP-a zato što su u koaliciji sa strankom Pametno. Kako mislite s njima riješiti taj problem? Sa strankom Pametno nismo u koaliciji, sa strankom Centar. A što se toga tiče, glavni odbor je tijelo koje u konačnici donosi odluku. Ovo je nacionalna priča, ne odlučuje svaka pojedina lokalna organizacija. Dobro, a što ako ćete imati problema? Upravo sam vam odgovorio, glavni odbor je taj koji će o tome donijeti odluku na prijedlog predsjednika stranke, odnosno mene. Ako možeš samo još jedno pitanje vezano za Lex AP, mnogi pravni stručnjaci kažu da sa uvođenjem
ovaj zakon prestao biti opasan zakon, hoće da se ne slažete? Ne slažem se sa njima, zato što realno gledano, javni interes je postojao i prije. Nije bio eksplicitno upisan u kazneni zakon, ali javni interes je nešto što proizlazi i iz Ustava Republike Hrvatske i iz konvencije i drugih pravnih propisa, povelje Europske unije. Međutim, problem je u tome, i to sam namjerno naglasio, javni interes se tek utvrđuje u jednoj fazi postupka. Može ga utvrditi državno odvjetništvo, može ga utvrditi sud. Turudić je jasno rekao da namjerava provoditi Lex AP. To znači, ako vi, recimo, sada objavite neku informaciju koja bi mogla doći u doseg Lex AP-a, to ovo što se spominje javni interes ne priječi policiju da vam zakuca na vrata i da vas isljeđuje dok ne date informaciju ili ako ju ne želite, odbijete dati, da vam pravi probleme. E sad, ja sam poprilično siguran da nitko od novinara ne želi da im se u posao petlja policija. Ovaj zakon da je bio na snazi, samo ću vam dati jednu crticu. Afera Watergate u Sjedinjenim Državama ne bi se mogla dogoditi. Woodwardu i Bernsteinu bi zakucao FBI na vrata. A sigurno nije lako nikome raditi kad im policija visi za vratom i ne da disati. E pa to je ono što se planira dogoditi. Radost ili pota, afera Geodezija bi autorima tih članaka navukli ozbiljne probleme za vrat. Pritisak, radi se o pritisku. Ublažili su, da, to je točno. Prikrili su ono s čime su krenuli. I uspjeli su neke uvjeriti da umjesto svojim očima vjeruju lažima Andreja Plenkovića. Mene nisu.